Riješeni zadaci iz državne mature ljeto 2014. Osnovna razina, peti zadatak. Koliko iznosi zbroj rješenja jednadžbe 2x puta x minus 2 jednako je 3 puta x plus 3? Ovdje se radi o kvadratnoj jednadžbi, a to ćemo i sad pokazati. Dakle, idemo množiti. 2x puta x je 2x na kvadrat. 2x puta minus 2 je minus 4x. Jednako je, 3 puta x je 3x i 3 puta 3 je 9, znači plus 9. Sad to posložimo, 2x na kvadrat minus 4x minus 3x minus 9 jednako je 0. Ovi sa lijeve strane, sa desne strane prelaze lijevo i mijenjaju predznak. Imamo 2x na kvadrat minus 7x minus 9 jednako je 0. Idemo odrediti koeficijente. A je 2, to je kvadratni. Koeficijent linearni b je minus 7 i c je minus 9. To nam je slobodni član. Dalje, pitanje glasi koliko iznosi zbroj rješenja jednadžbe? Dakle, ovdje se radi o Vietovim formulama i primjene Vietovih formula. Na našoj web stranici imate, možete preuzeti formule. Ovdje su Vietove formule. Prebacimo ih u naš dokument. I primijenimo ih, jel? Znači, kaže, traži se zbroj rješenja jednadžbe. Zbroj rješenja je x1 plus x2 je minus b kroz a, pa pišemo x1 plus x2 je minus b kroz a je minus minus 7, b nam je minus 7, a nam je 2. Minus i minus daju plus, pa je rješenje, traženo rješenje je 7 polovina, dakle rješenje pod D. I to bi bilo to. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici, u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka, a formule za prvi, drugi, treći razred i četvrti imate isto tako kod nas na web stranici. Trebate si samo malo dati truda da to potražite gdje stoji. Konkretno ovo su formule za drugi razred, kvadratna jednadžba, crtanje grafa i tako dalje. To je to.